Večeras je s nama gospođa Nada Landeka, predsjednica udruge Veronika Vere, udruge za zaštitu ljudskih prava i za zaštitu žrtava pravosuđa. Večeras ćemo govoriti o kriminalu u hrvatskom pravosuđu. Ljudima se otima zemlja uz pomoć javnih bilježnika i odvjetnika. Otimaju se tvornice i vrijedne nekretnine uz pomoć suda i sudaca i krivotvorenih rješenja. Vlada ne samo kriminal, nego totalna samovolja ljudi na funkciji, naročito sudaca koji su zaštićeni imunitetom kao lički medvjedi. Vi ste jedna od žrtava samovolje državnih službenika. Okusili ste i djelovanje hrvatskog pravosuđa, kriminala, reketa, ucjena i mobinga, da samo spomenemo neke. Molim, recite našem slušateljstvu kako je sve počelo i što se dogodilo i prije svega dobro vam večer i dobro nam došli u emisiju Hrvatskog krugovala Toronto. Dobro večer, lijepi pozdrav vama, također i lijepi pozdrav svim slušateljima Hrvatskog krugovala Toronta i svim poštovanim iseljenicima koji slušaju ovu emisiju. Evo, zahvaljujem što ste me još jedan put pozvali da vam ispričam ono što se ovdje događa vezano uz hrvatsko pravosuđe. Kad bih pričala samo o svojoj priči, ona bi bila jako tužna, dugotrajna i vjerujem da bi ganula srca mnoge ljude, a isto tako puno njih i zabrinulo. Naime, moja priča je slična pričama mnogih iseljenika. Nisam jedina, ali mislim da sam jedina koja se hrabro uspjela odvažiti pa pričati o tome u javnosti, jer ljudi misle da ako nešto kažu, da će ih onda to koštati još više problema. Međutim, nije to istina. Ako se borite za sebe i ako ustrajete, onda imate više šanse da uspijete, a ukoliko se ne borite, tad sam sasvim sigurna da će svatko od nas izgubiti. Dakle, moja priča je sljedeća. Moj suprug i ja smo radili vani u Njemačkoj. 25 godina radnog staža ima suprug, gore je zaslužio mirovinu i naš novac koji je bio u prilično visokom iznosu, skoro preko 2 milijuna maraka 98. godine, smo mi odlučili uložiti u jedno proizvodno poduzeće, to je tvornica za preradu drva, koja je imala prilično dobru perspektivu za napredovanje. 23.000 kvadrata građevinskog zemljišta u najboljoj mogućoj zoni. Isto tako proizvodni pogon koji je sve radio za izvoz, veći broj zaposlenih. Uglavnom je sve izgledalo idealno i prekrasno. U to vrijeme kad smo mi odlučili se na kupnju, tvornica je bila zadužena kod Čakovečke banke i bivši vlasnik je bio u problemima. Međutim, kad se ti problemi prouče i kad se ispita sve što nas je čekalo, onda to nije trebao biti nikakav problem. I da bi mi uspješno kupili nekretninu, prvo smo napravili dogovor sa bankom koja nam je odobrila preuzimanje kredita u iznosu od 1.200.000 maraka, a još 1.200.000 smo uložili u izgradnju i nadogradnju svog novca u temeljni kapital i nekretninu. Sa 10 zaposlenih smo zaposlili dodatno 36 ljudi, povećali izvoz, poduzeće se popelo za 2 godine visoko na ljestvicu po uspjehu izvoza i proizvodnje, tako da je postiglo da bude među prvih 5% u Hrvatskoj po napretku, po izvozu, po zaposlenosti, po dobiti, a ja kao poduzetnica sam bila među najboljim ženama poduzetnicama. Nakon što je banka odobrila sklapanje ugovora o kreditu i prijenos vlasništva sa bivšeg vlasnika na nas, i nakon što smo više mjeseci pratili stanje u zemljišnim knjigama da bi uopće proveli tu situaciju sa bankom, u zemljišnim knjigama se nije moglo vidjeti ništa što bi bilo drugačije od onoga što je tamo pisalo i mi smo povadili svu originalnu dokumentaciju iz tog vremena koju i danas imamo i normalno sklopili ugovor o preuzimanju kredita, ugovor o kupnji nekretnine i sve smo to predali u zemljišne knjige radi promjene prava vlasništva. Sudac koji je donosio rješenje o uknjižbi vlasništva je istovremeno sa odlučivanjem o promjeni vlasnika donio i 2 nezakonita rješenja. To danas sigurno znamo da su nezakonita jer ta rješenja nemaju dostavnu naredbu, nemaju prava žalbe i tim rješenjima je upisao 2 stara kredita iz 1991. godine od bivšeg vlasnika, jedan u iznosu od 400.000 i jedan u iznosu od 400.000 maraka. Ta rješenja su protivna i zakonu, i ustavu, i konvencijama. Ministarstvo to dobro zna jer sam se više godina njima obraćala. Međutim, kod nas u Hrvatskoj ne postoji institucija koja bi ta rješenja ukinula, osim tog istog suca koji je to rješenje donio. I to je najveći problem. Sudac je odlučio o upisu hipoteke za dugove iz te davne 1991. godine,
a krediti su dignuti kod Fonda za privatizaciju, koja je državna institucija. I ono što je najčudnije u cijeloj toj priči koju smo mi kasnije istražili, to je da je fond dao kredit firmi koja u to vrijeme nije bila čak niti vlasnik zemljišta i zato ti krediti nisu bili uopće upisani u zemljišne knjige. Mi to naravno nismo onda mogli znati, ali sam ja to tek ove godine saznala, jer o tome nigdje nije bilo nikakve evidencije. Međutim, upravo zato je sud i donio rješenja koja nisu bila dostavljena nikome, već ih je on samo za sebe napisao i proveo u zemljišnim knjigama kako se nitko na njih ne bi mogao žaliti i kako nitko ne bi mogao zaštititi svoja prava, a oni su na temelju, odnosno sud i kasnije Hrvatska banka za obnovu i razvitak, koja se predstavila kao nastavak Fonda za privatizaciju, pokrenuli prodaju nekretnine iako na to nisu imali nikakva prava. Mi smo se žalili na iduće rješenje koje je sudac donio i Županijski sud je 2003. godine ukinuo ta rješenja i sudac je trebao provesti to rješenje Županijskog suda i sve bi bilo u redu. Mi bi dalje normalno radili, normalno bi funkcionirali, ljudi bi normalno primali svoju plaću, međutim sudac je ignorirao odluku Višeg suda i evo puni 10 godina to rješenje još uvijek stoji u ladici i sudac ga ne provodi i za to ne snosi nikakve sankcije. On je umjesto toga da je donio novo rješenje, donio nekakav nepoznati pravni termin, ispravka dopune rješenja, tako se zove njegovo rješenje, kojim je on pokušao objediniti sve svoje nezakonitosti i donio jedno rješenje 2006. godine na koje smo se mi također žalili i to rješenje, odnosno žalba, i danas stoji kod njega na stolu. Dakle, on rješava samo ono što je u interesu kriminala i mafije, a ne rješava ono što je u interesu stranke, što bi moglo spasiti stranku. Cijeli spis i danas stoji kod suca na stolu, o čemu sam ja više puta izvještavala Ministarstvo pravosuđa, Vladu Republike Hrvatske, predsjednika Josipovića, kod njega sam bila 2 puta sa ovom grupom zviždača, bila sam kod bivšeg predsjednika 2 puta, kod svih saborskih zastupnika, kod 2 ministrice pravosuđa. Dakle, obišla sam sve i na kraju sam shvatila da je snaga koja će mene dovesti do pobjede i rješenja problema jedina u meni. Dakle, ne niti u jednom saborskom zastupniku, ne u Ministarstvu pravosuđa, ne nigdje, nego jedino u borbi da se postupanjem tako da ukažem na nezakonitosti i na ustrajnosti jedino mogu izboriti, drugačije ne. Međutim, shvativši da sam tvrd orah i da se borim vjerovatno svim svojim snagama, jer su me doveli bili doslovno do situacije da sam skoro spala na prosjački štap, da sam, imam 3 djece, skoro jedva preživjela. Međutim, ono što je meni pomoglo je to da dobar sam poduzetnik i vrlo dobar radnik. Otvorila sam novu firmu, pokrenula novu proizvodnju, muž je i dalje imao primanja iz Njemačke, u međuvremenu su djeca narasla pa su se i djeca zaposlila i tako smo osigurali sredstva da se i dalje možemo boriti. Inače bi nas skupe odvjetničke tarife i skupe sudske pristojbe vjerovatno do kraja dotukli, ali sam ja u međuvremenu toliko naučila pravo i zakon da mi više gotovo odvjetnik i nije trebao. Ono što je najtužnije je da nakon što sam obavijestila Državno odvjetništvo, Županijsko državno odvjetništvo i ministarstvo o svemu tome što sudac rade, oni su tvrdili da sudac, iako je donio rješenja koja nisu uopće po zakonu, i to se vidi, rješenja su objavljena na internetu i ja sam rekla da su to šprance po kojima mogu raditi jedino kriminalci. Znači, ta rješenja, postoji kod nas Zakon o sudovima i sudski poslovnik koji točno propisuje kako treba izgledati sudsko rješenje i po tom zakonu svaka stranka ima pravo na žalbu, ja je nemam. Međutim, je Državno odvjetništvo reklo da je sudac u pravu. Sudac je nakon toga 4 godine kasnije krivotvorio sudsko rješenje, nadopisao je pouku o pravnom lijeku kako bi stranka navodno imala pravo. Međutim, je poslao to rješenje bivšoj firmi koja je prodala nekretninu i koja više nije postojala. A to je poslao namjerno zato da bi se rješenje vratilo i da bi ga on stavio na oglasnu ploču i time ipak dokazao da je on u pravu, a da bi rješenje postalo pravomoćno. Međutim, to rješenje je opet završilo meni u rukama i ja sam ponovo uložila žalbu i ta žalba je još uvijek kod suca na stolu i ništa se ne događa. A Županijsko državno odvjetništvo i Županijska državna odvjetnica Lidija Pervan je rekla da je sudac ispravno postupio kad je rješenje staro 4 godine nadopunio. To je presedan u hrvatskom pravosuđu, vjerujem i u svjetskom,
jer pretpostavljam da nigdje u svijetu se ne može tolerirati da bi netko krivotvorio rješenje staro 4 godine i da bi to bilo u redu i blagoslovljeno od vladajućih. Međutim, tu ima još puno drugih zanimljivih stvari koje bi zapele za oko svakom amateru, a kamoli pravnom stručnjaku, a koje Ministarstvo pravosuđa i Državno odvjetništvo uporno ignoriraju, a to je da ti sporazumi na temelju kojih oni u stvari žele prodati nekretninu i upisati hipoteku za tuđi dug je pokrenula Hrvatska banka za obnovu i razvitak, koja uopće nema pravo pokrenuti taj postupak jer ona nije niti vjerovnik. Ona je pokrenula postupak na temelju neovjerenog dokumenta koji nije ovjeren kod javnog bilježnika i po hrvatskim zakonima kao takva uopće ne može stupiti u postupak, međutim to hrvatski zakoni njoj i sud toleriraju zato što je ona vladina institucija. Isto tako, zemljište na kojem je zasnovana ta hipoteka 1991. godine uopće nije bila vlasništvo čovjeka, odnosno firme koja je digla kredit, nego je bila društveno vlasništvo. Po hrvatskim zakonima i po ustavnom zakonu su takvi sporazumi nepostojeći, jer ih je sklopila osoba koja s tim zemljištem nije mogla raspolagati. I u jednom i u drugom slučaju odluku treba donesti sudac koji u predmetu zastupa. Znači, kod mene nije sporno moje pravo, nego je sporno postupanje suca. Da je sudac 2003. godine postupio po zakonu, ja bi danas možda bila najbogatija žena u Hrvatskoj i ne bih imala nikakvih problema. Ali sudac je taj koji predvodi bezakonje, kriminal i koji služi mafiji. I to slobodno mogu reći. Dobila sam ove godine, evo 13 godina nakon toga, od Ministarstva pravosuđa pismo u kojem su se očitovali da su pokrenuli stegovne postupke protiv sudaca, između ostalog i protiv suca iz Dugog Sela Arnolda Čade koji je sve to radio. Međutim, sam ja istragom išla tražiti di je pokrenut taj stegovni postupak i kako, i našla sam da su ga čak htjeli promovirati u predsjednika suda na drugom sudu, odnosno u predsjednika županijskog suda i da kotira visoko na bodovnoj ljestvici na čak drugom mjestu, pa bih rekla da ga nagrađuju za to što služi kriminalu i mafiji, odnosno tome da Hrvatska banka za obnovu i razvitak, koja nikakvo pravo ne polaže na to zemljište, proda zemljište koje je tuđe. Isto tako je utvrđeno da je isti taj sudac vodio 2 zemljišno-knjižna uloška za istu nekretninu i da ju je upisao u 2 katastarske općine. To je praktički nemoguće, ali je na takav način on omogućio firmi koja je meni prodala nekretninu da u jednom danu dobije 2 čista zemljišno-knjižna izvatka sa 2 različita broja i da na oba 2 vlasnička lista digne kreditu u više banaka. Ni za to sudac nije kažnjen, iako o tome postoji sva vjerodostojna dokumentacija. No ono što je presedan u cijeloj toj priči je da sam ja 2004. godine sve to predala policiji uz kaznenu prijavu i Državnom odvjetništvu i da je policija, odnosno policijski inspektor namjerno lažirao izvješće koje je poslao Vladi Republike Hrvatske u kojem je napisao da sam ja odgovorna za te kredite iz 1991. godine, iako sam kupila zemljište i nekretninu 1998. godine, a do tad nisam ni znala da postoji ta firma, a i da je moja tvrtka pravni slijednik te prethodne, a što je mogao provjeriti jednostavnim uvidom u sudski registar i shvatiti da između 2 firme nema apsolutno nikakve poveznice. Tako da je i sam policijski inspektor napravio kazneno djelo sastavljanja lažnog izvještaja, zbog čega sam ja ove godine tražila od ministra policije da sankcionira i policijske inspektore koji su to izvješće radili. Oni nisu radili samo to, nego su dozvolili da bivši vlasnik rasproda strojeve u krugu firme, demolirali su mi kompletno strojeve u tvornici, iščupali su, to je nešto neviđeno, znači Zagrebačka panorama je snimala u to vrijeme jednu reportažu, oni su poslali ekipu ljudi koja je čupala kablove iz betona. Dakle, ja sam Hrvatica rođena u Hrvatskoj, moji su roditelji Hrvati, ali to nešto što sam ja proživjela, mislim nikad nitko nije proživio u ovoj državi, da mi moj vlastiti narod čupa žice električne iz betona zato da bi me spriječili da dalje mogu poslovati, da bi se zemljište moglo prodati. Uništili su svaki dotok struje da se ne bi strojevi više mogli postaviti i da bi me doslovno onemogućili, međutim nisu uspjeli. Ja sam to zemljište iznajmila i kupila, na drugom mjestu sam uzela drugo zemljište, otvorila novu proizvodnju i dalje se nastavila boriti, a svi njihovi napori da unište sve što se uništiti da su bili nulirani i nisu uspjeli u tom svom tlu koje su nastavili. Jednostavno,
je jako teško boriti se protiv jednog takvog sistema koje je korumpirano, koje je odano mafiji i koje radi za to da se doslovno nekome na pladnju priušti ta nekretnina koja je izuzetno vrijedna. Ja kad sam se počela boriti i kad sam htjela zaštititi poduzeće, ne samo da nisam bila zaštićena od policije, nego sam bila ismijana, pritvorena u Remetincu za navodnu klevetu kad sam objavila u novinama što rade i da HBOR, odnosno Hrvatska banka za obnovu i razvoj, na nezakonit način otima nekretninu bez ikakvog pravnog osnova. Nakon saznanja svih činjenica, kad se više nisam mogla boriti protiv tog korumpiranog mafijaškog sistema, pronašla sam i platila svojim privatnim novcem sudskog vještaka kojeg sam zamolila da izvještači kompletno zemljišno-knjižno stanje i vještak je sve to potvrdio i ovjerio i tek tad sam mogla u stvari, evo 13 godina nakon toga, sa dokumentom u ruci se boriti protiv Ministarstva pravosuđa i dokazivati što je u pravu, a što je po zakonu, a što nije po zakonu. Zbog svega sam napisala knjigu Neka mi sudi Hrvatska, a ne hrvatsko pravosuđe, u kojoj sam opisala kako se pomoću kriminala otimaju nekretnine građanima i industrijalcima, uništavaju proizvodnju zbog skupih zemljišta koja su im puno vrijednija od proizvodnje i gospodarstva, a knjigu i sadržaj su ocijenili i profesori s Pravnog fakulteta u Osijeku, koji su bili šokirani količinom bezakonja opisanog u toj knjizi, a počinjenih upravo od strane sudaca i vladajućih. Zabrinuti su bili zbog činjenice da su takvi suci potekli iz klupa pravnih fakulteta i da je u njihovim rukama naša budućnost. Nakon višegodišnjeg dopisivanja i gotovo svakodnevnih podnesaka koji su napisani svaki pojedinačno na više od 30 stranica, bezbroj predmeta, tužbi koje sam pokrenula, prigovora, nakon objavljenog otvorenog pisma ministru pravosuđa sam konačno dobila nekakvo svjetlo i mislim da bi se možda nešto moglo promijeniti, a sad se spremam također dati podršku još jednom hrvatskom štrajkašu Anti Vrankoviću koji već mjesecima štrajka glađu i do sad je izgubio skoro 60 kg, život mu je u opasnosti i nastavlja štrajk pred njemačkom ambasadom želeći ukazati da Hrvatska ni u kom slučaju s ovakvim pravosuđem ne može ući u Europu, a pogotovo ne sa ovakvim stanjem u gospodarstvu u koje se pravosuđe žestoko trudi da uništi gospodarstvenike. Moj život i moje djece je nekoliko puta zbog svega bio ozbiljno ugrožen. Ugrožen je i danas, još uvijek mi se prijeti smrću, međutim policija ne želi i ništa ne poduzima. Rekla bih čak da mole Boga da mi se nešto dogodi kako bismo ja i moja obitelj prestali njima biti smetnja. Obratila sam se pismom i Angeli Merkel, Europskoj komisiji, Vijeću Europe. Kao građani koji smo cijeli život pošteno odradili radni vijek u Njemačkoj, uložili pošteno novac u hrvatsko gospodarstvo, obratila sam se i svim domaćim tijelama, međutim vrlo rijetko se netko od domaćih institucija udostoji odgovoriti na takve podneske jer ispada da žele pomoći sucu pa potvrde da je sudac u pravu, tad su brzi, a ako trebaju potvrditi da je stranka u pravu, onda gotovo nikad ne odgovore jer im nije u interesu da odgovore. Jako se teško boriti, međutim da su odgovorili na vrijeme i da su postupili, danas bi u toj tvornici bilo zaposleno sigurno više od 50 ljudi, a preko 150 njihovih članova obitelji bi imalo kruh i normalan život dostojan hrvatskog čovjeka. Ali to nije jedina tvornica, ja nisam jedina tvorničarka koja je sve ovo proživjela. To je naša hrvatska sudbina koja se vrlo teško mijenja jer vlada i Ministarstvo pravosuđa nemaju interes mijenjati takvo stanje. U to sam 100% sigurna jer naši zakoni nisu loši, nego su loši oni koji tim zakonima trebaju upravljati i provoditi ih, a ne provode jer nemaju interese jer još uvijek pogoduju strukturama koji žele zlouporabiti trenutno stanje i dalje otimati. Nama nije problem sporost pravosuđa, kako to Europa ističe, već namjerno neprovođenje pravomoćnih sudskih odluka koje nama idu u korist. Namjerna provociranja stečaja, korumpiranost stečajnih upravitelja koji surađuju sa sucima, nemogućnost ukidanja nezakonitih rješenja. Nama su problem suci koji čine štetu, a koji su rijetko kad kažnjeni. Odgovornost za njihove greške snosi država. Država to smo mi, to je hrvatski narod koji ne samo da plaćamo zbog kriminala i mafije koja lomi koplja na našim leđima i otima nam imovinu, već plaćamo i pogreške sudaca isplatama šteta u onim predmetima u kojima smo već oštećeni.
a najčešće dobiju spor samo oni koji su u dosluhu sa sucima, a nikada prave žrtve. Eto, to je nažalost ono što nam se događa. Ja još uvijek čvrsto vjerujem u nekakvu pobjedu i nadam se da ćemo ipak uspjeti u svemu što radimo ovdje. Morat će, druge nema. Da. Dobro, gospođo Randa, zahvaljujem na večerašnjem vrlo korisnom izvješću za naše slušateljstvo i želim vam dalji uspjeh na ovom teškom putu borbe za istinu i pravdu. I molim vas, samo ustrajte u ovoj borbi i Bog vam će pomoći. Hvala i vama. Ja se isto čvrsto nadam i vjerujem samo u Božju pomoć. Mislim da smo mi u takvom stanju ovdje da nam samo dragi Bog može pomoći. Evo, jučer jedna tužna istina koju su rekli da Hrvati više ne mogu naći dovoljno hrane, čak niti u kontejnerima za smeće ili više nitko ništa ne baca. Nažalost, ne bih htjela biti prekritična i previše jadikovati, međutim, nama je jako teško ovdje, ne meni, ali ljudima koji nemaju plaće mjesecima, koji nemaju svog radnog mjesta, investicije su nikakve, gospodarstvo je loše, nema ni nade da se uskoro nešto promijeni ukoliko se ne promijeni stanje u pravosuđu i ono što je najbitnije to je da se pod hitno nešto počne mijenjati ako želimo opstati. Hvala vam puno. Hvala vama i čujemo se ponovo.